Ne slažem se da je povećanje tih kazni rješenje i ne slažem se također da je mentalitet kriv, jer naš mentalitet i dakle ovo podneblje je veoma, ja znam iz iskustva jednog, veoma podložno promjenama. Imao sam priliku da idem u Lisabon sa jednom grupom ljudi od 7 do 77 godina i dakle u tom vremenu su bili oni teroristički napadi i tako dalje, nije bio siguran cijeli dio grada i najsigurniji dio grada je riječima vodiča bio taj dio grada gdje su bili gej klubovi. I sad, u te gej klubove, pogotovo stari ljudi, nećemo tamo, bolje da ostanemo u hotelu. Međutim, neki od nas su krenuli i ovi su krenuli sa nama. I ostalo je tipa dvoje ljudi, od 20 ljudi, i mi smo svi izašli i oni su nakon toga imali, bili su odbojni, htjeli su da se mi međusobno družimo, da se ni sa kim tu ne upoznajemo. Međutim, kako je tu vrijeme odmicalo u takvoj sredini, i to je dokaz koliko je značajna sredina u razvoju svačije ličnosti sa 77 i sa 7 godina, da su oni upoznali mnogo ljudi sa kojima su mogli da pričaju na engleskom jeziku. Neki su bili stariji ljudi koji su na francuskom komunicirali sa tim ljudima. Dakle, smatram da je naš mentalitet potpuno drugačiji i da kazne nisu rješenje. Sve ovo u pravu, ali ja mislim da je najbitniji primjer. Trebamo mi da pokažemo, ako smo mi svjesni, mi treba zajednici da pokažemo kako treba, i tek onda možemo da očekujemo da će neko da nas ozbiljno shvati. Sve dok mi pričamo, sve dok mi držimo bilo kakva predavanja, sve to utiče, ali kako na osobu sa 7, tako i sa 77 godina, što kaže Pavle, utjecaće najbolje primjer. To jeste taj model. Ako ja uradim, napravim, ako ja pokazujem kako ne treba, to jest radim nešto loše, ne mogu očekivati da će ljudi oko mene biti svi dobri i super prema meni. Jednostavno je normalno da će isto se i meni vraćati, tako da najbitnije je da pokažemo kako treba, kako mi mislimo da treba, i kad vidimo primjer, tek tad možemo i nešto da uradimo. Sve dok mi ovdje pričamo i govorimo to treba tako, to treba ovako, a na kraju kad izađemo i mi u jednu zajednicu, isto se ponašamo, jer ili nemamo hrabrosti ili mislimo bolje da očutim nego da se pravim pametan i tako. Mislim da je najbitnije da pokažemo to na djelu.